Ove godine očekuju 400.000 putnika, što je rast od 5% u odnosu na 2014. Njih će dočekati opremljen šop. Po nivou uređenja na razini hotela koji one putnike koji dolaze u zračnu luku očekuju u našim gradovima na moru. Znate, kaže se da je zračna luka prvi utisak koji putnik živi, tako je i zadnji utisak koji sa sobom ponese. Osim parfema, obuće, odjeće i torbica, turiste će vjerojatno privući proizvodi karakteristični za tlo na koje su sletjeli. Od Malvazije, naše autohtone i terana, koji se i inače do sada najviše prodaju kao autohtona vina, ostalo su tu još chardonnay od bijelih, te muškat žuti, poluslatki, te od crnih Shiraz, Cabernet Sauvignon i teran koji sam već spomenuo, te naravno rosé od terana na kojeg smo također jako ponosni, te masno ulje. Osim duty free shopa, nakon provedbe natječaja u Ministarstvu turizma, uređen je i okoliš zračne luke. Dovršena je prva faza prilagodbe putničkog terminala za šengenski režim prometa, a uključila je dolazni terminal. U sve radove uloženo je oko 9 milijuna kuna. Obnovili smo WC u odlasku i u međunarodnom odlasku, koji nisu obnavljani od 89. kako je zgrada napravljena. Zamijenili su kablove na stazama, rasvjetu, transformatore i upravljačke sklopove i biopročistač za otpadne vode. Na jesen bi trebali krenuti radovi na međunarodnom odlasku, za što je potpisan ugovor i završena javna nabava. No prije toga uvode se nove linije. EasyJet sa Getvika dva puta tjedno, subotom i utorkom, kreću 23. lipnja i letiće do kraja 10. mjeseca. Norwegian isto tako otvara let iz Getvika za Pulu. I oni kreću 23. svibnja i ostaju do kraja 10. mjeseca. Nova je destinacija Bristol, koju od 23. svibnja uvodi Thomson. Aktivna će biti do kraja rujna. Još je Thomson na svojoj Getwish ruti povećao kapacitet, tako da će umjesto 737 letiti Boeing 757 koji ima 50 sjedišta više. Imamo Vuelinga iz Rima za Pulu, imamo Norwegiana za Helsinki i imamo InterSky iz St. Gallen u Švicarskoj za Pulu. Ovdje će biti uređeni kafić u stilu istarske konobe, a do 2016. kao prvi hrvatski aerodrom bit će spremni za Schengen promet.